Dopustite mi da također izvijestim hrvatsku javnost da smo jutros imali sastanak parlamentarne većine, te da smo postigli suglasje da se nakon najave ranije ovoga tjedna, s obzirom na dinamiku točaka koje će Hrvatski sabor raspravljati od početka idućeg tjedna pa do 14. ožujka, dan raspuštanja ovoga saziva Hrvatskog sabora dogodi upravo u četvrtak 14. ožujka, kako bismo nakon niza zakona koji će se usvojiti, a neki od tih zakona su u proceduri na današnjoj sjednici vlade, osobito zakon o plaćama pravosudnih dužnosnika ili zakon koji se odnosi na mlade liječnike, kao i još nekoliko zakona o lobiranju, o sprječavanju sukoba interesa, zakon o šumama, koji će svi biti na dnevnom redu idućega tjedna, a u četvrtak idući će vlada donijeti, kao što smo i najavili, paket mjera koji se odnosi na nepromijenjenu cijenu struje za naše građane, nepromijenjenu cijenu plina, koji se odnosi i na paket potpore našim umirovljenicima. I time ćemo zaokružiti aktivnosti koje smo predvidjeli, te ranijim održavanjem izbora otprilike 2-2,5 mjeseca u odnosu na 5. srpnja 2020. godine, omogućiti svima mirno ljeto i vrijeme za formiranje nove parlamentarne većine i nove vlade. Tako da je to odluka, a predsjednik Sabora će danas uputiti zastupnicima prijedlog rasporeda rasprava i dnevnoga reda za idući tjedan. Ta odluka Hrvatskog sabora stupit će na dan donošenja, te sukladno tome i teku rokovi za raspisivanje izbora, a to sukladno našem ustavu i zakonima donosi predsjednik Republike.